Yes. Ovog pretoplog jutra, dok smo pili kafu, smo odlučili opet obaviti mali izlet na rijeku Krivaju. Ovu punu zdjelu krastavaca i paradajza smo dobili od naše divne komšinice Selme. Kada idemo na izlete u prirodu sami, praktikujem da sve pripremim kod kuće i tako imamo više vremena za odmor. Salatu neću soliti, kako povrće ne bi otpustilo vodu, a ovako pripremljenu salatu zajedno sa mesom ću smjestiti u naš prenosivi frižider kako bi bili sigurni da se hrana neće pokvariti na danas izrazito visokoj temperaturi od čak 38 stepeni. Meso sam isjekla i dodala začine kako bi neko vrijeme odstajalo prije nego muž ispeče. Kafu inače muž pripremi na vatri, no danas smo odlučili da će to biti kafa pripremljena kod kuće u boci. Prethodnih dana smo malo istraživali nova mjesta uz rijeku Krivaju. Danas smo odlučili da svoje istraživanje proširimo čak skoro do izletišta Buk. Vozili smo se 35 minuta, to jest 27 km od našeg mjesta, da bismo na kraju stigli do predivnog odmarališta izdvojenog od naseljenih mjesta u Borovini. Kada smo stigli, miris Borovine je bio očaravajući. Negdje su silasci do rijeke pomalo strmi, ako želite da budete pomalo na osami sa svojom porodicom, a negdje su prilazi do rijeke odlični. Prije nego smo okrenuli kući, odlučili smo prošetati još niz rijeku i pronašli smo još ljepša mjesta za sljedeći put. Danas nije bilo gužve na rijeci s obzirom da je bio radni dan, ali vikendima su mjesta uz rijeku popunjena. Kada krenete kući sa rijeke, doslovno budu kolone vozila. Muž i sin su oduševljeni novim mjestom i nisu mogli izdržati da ne uđu opet u vodu. U povratku smo vidjeli nekoliko grupa ljudi koji su tek došli da pronađu svoje mjesto za kampovanje. Naša Bosna i Hercegovina je toliko bogata rijekama i jezerima. Kamo sreće da je ljudi više cijene i čuvaju. Kamo sreće da nekada spoznamo kakva bogatstva posjedujemo i koliko smo sretni jer živimo u ovakvim blagodatima.
Prethodnu noć se vratio svekar sa svog odmora. Ovog jutra prije nego što će obaviti kupovinu je navratio kratko i donio nam divne kruške koje je ubrao kod naših komšija u selu gdje smo živjeli prije nego smo ovdje došli. Pozvali smo ga na doručak kod nas, pripremit ću nam jednu pravu bosansku krompirušu sa domaćim jufkama ovaj put. Kruške koje je svekar donio kao i jedan od poklona za svog sina. Ovo je još jedan divan poklon. Ovakav magnet još nismo vidjeli. Prekrasan je.
Dok smo čekali svekra, muž je otišao do svog brata kako bi mu objasnio njegove obaveze s obzirom da će i on uskoro na odmor. Muž će se brinuti o njegovim ovcama i plasteniku i ove krastavce smo dobili od njega. Kada malo bolje razmislim, sa ovakvim djeverom i komšijama izgleda da ne moram ni imati vrt. Krastavci nekada znaju biti gorki, pa svaki probam prije nego što ih pomiješam sve u zdjeli. Jedna krompiruša je gotova. Sada ću staviti drugu na pečenje. Pitu ću preliti sa starom mješavinom koju muž baš voli. Preliv od mlijeka, malo ulja i kajmaka. Kajmaka ću ovaj put staviti u maloj količini, jer svekar nije ljubitelj da pita pliva u kajmaku, a mi ćemo sebi dodati naknadno. Svekar je iste poklone kupio i muževom bratu. Ispričao nam je da u jednom trenu nije mogao pronaći ime jednog od njih i nije želio ni drugom kupiti, no na drugom mjestu je pronašao ime drugog sina, pa je kupio i onaj prethodni koji je bio ostavio. A ovo ti za internet nešto? Ja. Nisi, ovo. Ono ovako, ovo kopira, ovo. Nisam koji Nakon što je svekar otišao kući, muž na posao, ja sam se vratila svojim svakodnevnim obavezama.